Jedan splitski diler odlučio je da se više neće skrivati po zapišanim kantunima u Marmontovoj, nego će lijepo otvoriti štand s drogom, kako i svi drugi imaju svoje štandove. Ime mi je Ante, diler, poduzetnik, prije svega čovjek naravno. Pola dana je prošlo, čovječe. A nema toliko vremena. Ajde. Svaka minuta je bitna, čovječe, šta ti? Nije lako biti diler. Znaš, teško dobiti službeni štand od grada uopće. Moraš se snalazi ovako kako znaš i umiješ, nema druge. Cheap drugs. Idemo. Cheap drugs, you want some? Yeah. We don't deal with the Albanian stuff. That one's no good. You're saying you got 30 grand's worth of work in your hand. 30 grand, right? He knows the business. Tehnički, moj najveći grijeh je što ne izdajem račun. A mislim, ako je to za zatvor, onda nek ide u zatvor čovjek koji prodaje krafne na plaži. A jel tako? Ajmo ljudi, zabavica, party people, ultra people. We've got stuff, cheap drugs, ecstasy, weed, we got white, yellow, uppers, downers, sativa, indika. Treba biti poduzetnik, ima malo mota, smanjiš cijenu nabave, a povećaš zaradu. Slabo ovo se obitelji sa djecom, znaš. Slabo se obitelji drogiraju. Meni je jedan tjedan unutra malo, ja bi 3-4 tjedna da proširim biznis. Moj poduzetnički apetit raste, znaš, da zaposlim još nekoga, da malo proširimo tu priču. Yes, come. You want some stimulants and stuff like that? This is white cocaine. No, how much I want for ultra? For ultra, yes, of course. Listen, all this you can also sell, I don't know, 1,000 euros maybe. Ništa od ove. Aj onda kupi kod pravog dilera, aj. Kupi onda kod pravog dilera. Ja u 5 minuti za pol godine zaradim. Siječanj, veljača, ožujak. Neki ljudi rade godinu dana pa se odmaraju tjedan dana. Ja sam udrio obrnuti džir. Ja radim tjedan dana pa se odmaram cijelu godinu. Šta je najgore što se može dogoditi je da partjaner dan nakon ne boli glava. Mislim, nisam još ima problema, jel? Da, mislim, puno lakše je odat okolo kad ne radiš ništa ilegalno, znaš. Alo, ti onaš da me neki dan na ultri proda vitamine umjesto droge. Ma potiralo me, razumiš? Ne daju čovjeku da radi. Najgore ti je biti radnik u ovoj državi.